Ima jedna stvar koju u svom životu nisam nikad odlučio, to je da li mi je draži Kum 1 ili Kum 2. Ali u svakom slučaju oba filma su fantastična. I ono što sam u tim filmovima naučio je da je u mafijaškim organizacijama najgora stvar koju možeš prekršiti zavjet šutnje. Ona famozna omerta. Znam da ste jučer gledali Plenkovićevu presicu isto kao što sam ju gledao i ja. I nije problem i razlog zašto je Filipović morao letiti korupcija. Niti je problem što frajer govori da je u godinu dana digao 140 tisuća eura pa može i sljedeće još barem toliko. Problem je što je prekršen zavjet šutnje. Problem je što smo imali cinkera u vlastitim redovima. E sad, u Kumu 1 ili Kumu 2, taj bi cinker završio sa betonskim cipelama na dnu neke od njujorških rijeka, ovdje je to dovelo do njegovog razrješenja. Da li je to Lovrinčević ili Filipović, to ćemo vjerojatno utvrditi. Navodno, Filipović ima presicu za pola sata. Bit će zanimljivo čuti što on ima za reći. Ali činjenica je da se Hrvatska ponovo, nakon 15 godina, nakon Fimi medije, suočava sa potpuno istim obrascem ponašanja. Obrascem koji je sličniji mafijaškoj organizaciji nego jednoj uređenoj političkoj stranci. I upravo zato što mislimo da je tome dosta i da tome mora doći kraj, danas je Klub zastupnika SDP-a u proceduru uputio prijedlog za raspuštanje Hrvatskog sabora. Želimo da se to raspravi odmah, jer mislimo da ovoj agoniji sa kojom se Hrvatska danas suočava mora doći kraj. Ponovit ću. 140 tisuća sam digao ove godine, mogu još toliko sljedeće. Frajer je ušao u vladu uz suglasnost Andreja Plenkovića, uz njegov supotpis. Postao je član Upravnog odbora Fonda za zaštitu okoliša i energetsku učinkovitost odlukom vlade uz Plenkovićev potpis i mažnjavao je novac. Novac hrvatskih građana. Novac svih nas. Za 2 eura koje su išli iz ministarstva, jedan se vraćao njemu. I to je bilo to. A to je jedin za kojeg znamo. Koliko je još takvih? Afera INA, plin za cent, afera mreža. To je kontinuitet jedne politike. Jučer je pod autobus bačen Filipović. A koji su njegovi prethodnici? Ćorić, afera vjetroelektrane. Horvat, uhapšen. Čovjek završio u istražnom zatvoru. Prije njega Martina Dalić, afera Borg. Sve Plenkovićevi ministri gospodarstva. I šta? On s tim nema nikakve veze. Za druge zapovjedna odgovornost vrijedi, za njega ništa. Ovaj saziv Hrvatskog sabora se mora raspustiti, mandat se mora vratiti hrvatskim građanima i oni moraju odlučiti o smjeru o kojem će Hrvatska krenuti. A Hrvatskoj su potrebne ogromne promjene. I prije nego što završim, postoji još jedna stvar koja se jučer dogodila, a malo je prošla ispod radara i želim barem nekoliko riječi tome posvetiti. A to je, otkud screenshotovi sa mobitela jednog saborskog zastupnika u hrvatskim medijima? Mislim da je to pitanje koje zahtjeva odgovor i mislim da je to nešto što moramo isto tako saznati na koji način je to došlo u medijima. I sad pazite još jedna crtica. Kada su u medijima, recimo, završile poruke Marka Milića, tada je to Plenkoviću bilo skandalozno. Bila je sramota što se uopće priča o tome kako je njemu bliska osoba dogovarala zapošljavanje u Hrvatskim šumama. Tada se o tome nije smjelo pričati i to dovodi do toga da on želi promijeniti kazneni zakon da bi se novinare i druge koji o tome pišu kažnjavali. Ali kada se radi o porukama za koje on percipira da mu odgovaraju, e onda nema nikakvog problema da se barata nečijim privatnim porukama. Dvoličnost kakvu ja u hrvatskoj politici, u kakvoj smo sve imali prilike vidjeti, još uvijek nisam doživio. Hvala, ako imate pitanja, tu smo. Potpisa za prijedlog za raspuštanje Hrvatskog sabora, one nisu potrebni, može takav prijedlog uputiti bilo koji zastupnik, uputio ga je danas Klub zastupnika SDP-a. Ono što je bitno je da to što prije dođe na dnevni red.
Ako dođe na dnevni red i ne raspravi se, onda ćemo kada prođu oni uvjeti koji jesu nakon 60 dana od uvrštavanja skupiti potpise naših kolegica i kolega iz opozicije i staviti to na raspravu i glasanje, a onda će svaki od zastupnika imati prilike glasanjem reći je li za nastavak krađe i okupacije Hrvatske od strane zločinačke organizacije ili je za to da Hrvatska napokon prodiše punim plućima i krene u smjeru koji je potreban. A to je smjer ogromnih promjena. Vidite li samo povezano sa aferom Green za cent? Da li vidim povezanost? Pa uopće me ne bi čudilo kada s jedne strane imamo mafijašku organizaciju, da onda u mafijaškoj organizaciji postoje klanovi. A kada postoje klanovi, onda se ti klanovi evidentno bore za prevlast. Mi smo nekoliko mjeseci bili bombardirani sa raznih strana puštanjem s jedne strane iz Barbarićevog kruga, s druge strane očito iz Filipovićevog kruga. Borili su se za prevlast u toj zločinačkoj organizaciji. Afera Plin za cent, afera Mreža su samo kontinuitet politike HDZ-a. Može se lice na čelu stranke promijeniti, pa je to danas Andrej Plenković, a prije 15 godina je to bio Ivo Sanader. Možda sad nije Branko Bačić taj koji nosi novac u crnim torbama, danas je to Lovrinčević. Ili Filipović, nemam pojma. Ali imena se mijenjaju, politika i način rada HDZ-a ostaje isti. Isti. I samo ću podsjetiti na riječi znamenitog političara koji je najavio da će promijeniti HDZ. Ili je HDZ promijenio njega, ili je lagao kada je to govorio, znajući da mu apsolutno odgovara biti u ovom sustavu i biti mu na čelu. Ako se možemo samo vratiti na potpise, ovo znači to da preko onda niste niti skupljali potpise? I kako ćete to predati? Kao što vidite iz prijedloga, radi se o prijedlogu kluba zastupnika SDP-a, on je predan ovog jutra. To je pitanje na koje vam može odgovoriti jedino predsjednik Hrvatskog sabora. A mislite zaista da će bez potpisa ovog figuranta to biti... Ne znam. Ne znam. Mi smo to uputili u proceduru. Mi smo to uputili u proceduru. Jasno smo obrazložili zašto to tražimo. I jasno smo rekli zašto mislimo da je došlo vrijeme da ovom cirkusu, dođe kraj. Jer ovo više ne funkcionira. Što, mi ćemo gore raspravljati o zakonu o upravljanju državnom imovinom kao da se ništa ne događa. Da, naša obveza kao zastupnika u Hrvatskom saboru je da radimo svoj posao. Ali realno gledano, uz ovu pljačku koja se događa, pa ja ni u jednom zakonu kojeg oni upute u proceduru ne mogu biti siguran da se iza toga ne krije pokušaj da se izvuče novac na sličan način kao što je to u aferi Mreža. Pogotovo evo sada kada govorimo o upravljanju državnom imovinom u vlasništvu Republike Hrvatske. A koliko tu ima mogućnosti za krađu, kao što smo vidjeli u nebrojenim primjerima do sada. Ispričavam se, nisam vas čuo. Da sam ja kao političar došao do informacije koja pokazuje da se u jednom poduzeću u državnom vlasništvu mulja, krade, da se stvara milijunska šteta za državu i za to poduzeće, ja bih tu informaciju objavio, učinio dostupnom javnošću i naravno, paralelno s time, prijavio nadležnom tijelu. U ovom slučaju, to bi za mene bio USKOK. A način na koji dolazimo? Pa postoji razlog zašto moderne i demokratske države žele štititi zviždače. A nisu svi zviždači ni cvečke. Novi ministar gospodarstva... O čemu pričamo? Novi ministar gospodarstva. Što peti u redu? Dalić, Horvat, Čorić, Filipović, šta, peti, ko, Barbarić. Mislim, on bi se savršeno uklopio u ovu priču. Odmah predlažem Plenkoviću, zovi Barbarića, sigurno će prihvatiti, a uvijek ima u rezervi i čure ako treba.